Veliki pozdrav svima. Jako mi je lijepo. Nisam se vratio točno u školske klupe, ali na klupi jesam i vratio sam se vama među škole. Nakon srednje škole ja iskreno nisam mislio ni da ću otići na fakultet, pa sam otišao na fakultet, pa sam onda nakon fakulteta mislio da je to zadnja prezentacija koju sam odradio. I vam ovaj je sad još jednom nakon koju godinu vratio sam se vama da vam nešto malo pomognem i objasnim i da zapravo malo popričamo o tome što vi trebate znati o tom digitalnom svijetu. E, vi koji me ne znate, ja sam Ivan, malajski tapir, trenutno youtuber, zadnjih pet godina youtuber. Ono čim se bavim je snimanje videa vezano za nogomet, vezano za fifu, e, najviše, tako da to je moja neka baza. E, s tim se bavim već dosta dugo, a u nas zadnjih deset godina, od kad sam punoljetan, sam zapravo u tom cijelom digitalnom svijetu i što se tiče i kupovine i te neke financijske pismenosti oko čega ćemo zapravo uh, imati temu danas i zapravo o čem ćemo pričati. Uh, za početak vam odmah samo želim reći da ćemo tu i tamo odgovarati na neka pitanja ako budete imali. Ja znam da su vaši učitelji trenutno u samom razgovoru, tako da ako imate neko pitanje o temama, naravno o kojim pričamo, proslijedite svoje pitanje za učitelje, onda će oni to napisati u četu, pa ćemo tako funkcionirati. Ako nešto bude, onda ću naravno i odgovoriti. Samo pazite jasno da se držite teme i da ne bude nešto ili o FIFI, ili o Nogometu, ili o youtube što nema trenutno veze sa onom temom na kojoj jesmo. Evo ako... Danas bi zapravo započeo sa onim gdje je zarada u besplatnim igrama i jesu li besplatne igre doista besplatne. Sama neka situacija sa tim besplatnim u, u cijelom svijetu je i vidjet ćete kroz život da zapravo rijetko koja stvar u životu koju ćete dobiti na kraju je besplatna. Vrlo rijetko se dogodi da zapravo neko nešto vama da, pogotovo ako vas ne zna, pogotovo na internetu, da će to biti isključivo besplatno i da vi njemu nećete dati ništa za uzvrat ili da on neće dobiti od vas ništa za uzvrat. Pa tako odmah skačemo i do te situacije gdje su mobilni oglasi u tim zapravo besplatnim igrama, a htio bih vam za početak samo objasniti što jesu mobilni oglasi i kako su oni zapravo došli u same aplikacije i u same igrice. Mo, što se tiče mobilnih oglasa reklama u, u aplikacijama nisu se one pojavile tamo bez razloga zapravo su ti mobilni oglasi i reakcija developera i oglašivača na te neke navike u potrošačkom svijetu jer oni žele nekako doć uh, do ljudi i prenijeti im svoju poruku P poruku o tome što mogu kupiti gdje mogu kupiti i gdje oni zapravo mogu potrošiti novce jer na kraju krajeva njima je cilj i developerima i proizvođačima igara i aplikacija da vi zapravo potrošite nešto i da oni sebe mogu na kraju isplatiti. Tako oni gledaju kako najlakše i kako na najbolji način doći do ljudi koji su povezani Zapravo kako doći do ljudi, a ljudi su trenutno najpovezaniji sa mobitelima, sa igrama i sa aplikacijama prije 10 20 30 i dulje godina to je bilo više usmjereno na televizor, na novine, na radio, a sad se to sve lagano probacilo u ovaj mobilni svijet gdje vi zapravo imate sve na jednom nadlanu i gdje imate mobitel i možete s njim funkcionirati brojke koje se vrte oko samih mobitela, aplikacija i gara su zapravo poprilično zastrašujuće, jer brojke kažu da sad u ovom trenutku u 2021. godini preko 2 milijarde ljudi uh, redovno igra ili igra na mobitelu ili koristi aplikacije koje imaju reklame. I zapravo ta mlađa populacija koji ste vi trenutno, koja sam ja bio unazad zadnjih nekoliko godina vi ste zapravo idealna ciljna skupina jer tek ulazite u taj svijet još uvijek ne znate kako se ponašati u tom svijetu još uvijek niste sigurni niko vam nije možda dao neke informacije o financijskoj pismenosti kako se zapravo odnositi prema novcima kako s njima kako ih raspodijeliti kako ih trošiti u tom stvarnom svijetu i onda ste zapravo na neka skupina da potrošite što više a da zapravo ni ne znate da možda to nije bila dobra opcija ili da ste mogli nekako drugačije funkcionirati. Same te reklame kao reklame su dobile baš zbog toga nekakvu negativnu konotaciju. Većinom i vi kad pomislite na reklame i kad ja pomislim na reklame, razmišljamo o nečem što je neistinito, što pretjerano ističe neko svojstvo proizvoda samo zato da bi se potaknilo vas i mene i sve ljude na svijetu da napravimo, da napravimo tu uh, kupovinu, da oni naprave tu prodaju i da na neki način, ajmo reći, oni obmane nas potrošače kojima nešto treba ili ne treba. E sad, zato se i svi developeri i svi zapravo ljudi iz marketinga počinju lagano ograđivati od te same riječi reklame idu prema nekakvom oglašavanju i oglasima da su zapravo to neke istinitije uh, istiniti i sa vama kao potrošačima, da vam neće pričati o lažnim uh, stvarima, o njihovim proizvodima. Vidjeli ste vjerojatno vi puno puta za neke mobilne igre kad vam stižu reklame, na primjer na YouTube, da je gameplay uh, wow, da se može raditi bilo što u igri, da vam izgleda igra potpuno nevjerojatno, kao da je možda napravljena za kompjuter, kao da je AAA igra i onda vi odete, skinete na Play Store ili na Google Store aplikaciju, ona je zapravo najbasic igra, a vi nešto što ste vidjeli na reklami je nešto potpuno suprotno. Tako zapravo, Možete vidjeti da se svašta događa u samom tom svijetu reklama i da vam se na svakakav način zapravo pokušava nešto i prodati. E, ja vas svakako želim samo i potakniti odmah u startu, da počnete više primjećivati same aplikacije koje koristite i naravno igre koje koristite i reklame unutar njih. Da vam to ne postane neka normalna stvar i nekakav normalan život u narednih 5, 10 ili 20 godina. Da obratite pozornost na to da je to tamo s razlogom i da vama konstantno 24 sata dnevno ili naravno manje koliko ste na mobitelu, da vam neko nešto pokušava staviti u mozak i da vam pokušava konstantno skreniti pažnju na nešto, iako je to samo mali dio u vašoj igrici, samo dole malo. Kao da ni ne vidite, ali vaš to mozak uvijek primjećuje. I morate shvatiti da je to nešto što će vas sigurno pratiti kroz život. Postoji nekoliko vrsta reklama, nisu to samo male reklamice koje vidite, koje možete ugasiti ili male reklame koje vam traju 5 ili 10 sekundi na YouTube. Uh, postoji i nekoliko različitih stvari gdje vi to vidite u igrama li, ili u aplikacijama. Imate taj klik model gdje možete stisniti pa vas to negdje odvede. Imate recimo pay-per-view model gdje vama reklama stoji konstantno, ne možete ju ugasiti, oni zapravo plaćaju da bi to vama stajalo konstantno tijekom cijelog korištenja aplikacije. Imate recimo onaj ad-free experience gdje ćete vi zapravo platiti aplikaciju, nećete ju kupiti. Jer oni i dalje govore da je to besplatna igra ili besplatna aplikacija, ali vi platite da vam oni više ne bi pokazivali reklame. Tako da vi ste na kraju u besplatnoj igri platili za nešto, niste kupili igru, ali ste na kraju platili da vam reklame više ne budu unutra. Isto tako, ono što je, neću reći, počeo biti veliki problem, ali i na što se više u zadnje vrijeme obraća pažnja je taj neki reward video, video ads gdje vi zapravo budete nagrađivani zato što ste pogledali reklamu. Opet, vama je igra na prvu besplatna, ali vi ako želite ekstra život ili želite preći određeni nivo, oni vam daju da skinete neku drugu aplikaciju, da upalite video i pogledate reklamu od 10, 15 ili 30 sekundi. Tako da vi zapravo, iako tu možda ne trošite svoje novce, ali trošite svoje vrijeme a najčešće vrijeme jednako novac i vrijeme vam, to vrijeme koje pogledate, reklamu vam oduzima od onog što ste mogli zaraditi taj novac, tako da vi opet dajete nešto u to i onda vam na kraju naravno ostane ta reklama u pameti i kad odete u trgovinu možda i kupite nešto što je njihovo i opet su oni preko vas zaradili, a vi zapravo niste mislili uopće da ćete potrošiti kad ste skinili tu, ajmo reći, besplatnu igru. Tu onda naravno e, moramo doći i do samih mi mikrotransakcija. To ste vidjeli u velikoj većini igara. E, u zadnje vrijeme je to postala, ajmo reći, okosnica tih nekih igara, jer se pomoću mikrotransakcija mogu kupovati različite stvari u igri. Opet, igre su vam besplatne, dođu vam besplatne, čak ni ne moraju nužno biti besplatne, kao što su recimo FIFA, vi nju kupite, ali svejedno imate opciju odrađivati mikrotransakcije unutar same igre. Uh, prebacit ćemo se odmah na situaciju gdje vidite neke, uh, na slide gdje vidite neke igre gdje postoje oglasi, gdje postoje mikrotransakcije i kako se zarađuje. Tu su Fortnite, tu je League of Legends, Warzone, Brawl Stars, Clash of Clans, Candy Crush koja je jedna od najpopularnijih igra na svijetu. Imate Farmville, Neke od njih ćemo naravno i spomenuti unutar, uh, unutar same ove priče o mikrotransakcijama. Znači, što su zapravo mikrotransakcije. Uh, u mikrotransakcijama ona vam pomogne oko toga da zapravo kupujete različite stvari u igri da li su to kozmetičke stvari, da li su to recimo neke odjeće za likove, oružje, boja oružja, neke dodatne nadogradnje ili neke premium mogućnosti i druge stvari koje su u igri. Znači imate te neke kozmetičke iteme ili recimo nove iteme koji su vam uopće i nedostupni ukolih, ukoliko ih niste kupili. To je situacija u League of Legendsu. Recimo, kod njih postoji onaj Riot Points, to je valuta u igri gdje vam zapravo ona pomaže da drugačije obučete svog lika, da dobijete nove prvake, nove čempove i tako zapravo dobijete neko poboljšano iskustvo u odnosu na onu besplatnu igru koju ste skinili u samom početku. Većina mikrotransakcija u samom League of Legendsu se vrti oko te kozmetike, ali milijuni i milijuni igrača su čak ne nužno u ovom prosvijetu gdje su igrači možda i ajmo reći, moraju potrošiti određene novce da budu bolje ako žele postati najbolji igrači na svijetu, ali i mi koji igramo casual, koji smo opušteni, potrošimo samo zato da ne moramo trošiti vrijeme, pa potrošimo da bi nas to nešto poboljšalo. Što zapravo postaje problem jer onda mislimo da igramo u besplatnu igru, ali iz tjedna u tjedan mi njima ubacujemo neke novce na što naravno treba pripaziti i zbog čeg danas i jesmo uh, danas na ovom predavanju i zašto i pričamo, zato da skrenemo pažnju na to i da zapravo vidimo koliko to može postati zapravo i problem. Veliki problem u tome je što ništa što se tiče tih recimo right pointsova ili FIFA pointsova koji su u igri u kojoj ja igram, ništa to nije ali najmanji paket koji možete kupiti je od 490. Tako da vam uvijek ostane tih 40 da bi vi onda skontali aha, više ne mogu kupiti ništa s tih 40, to mi je ostalo, ajmo nadoplatiti još više. Slična situacija je recimo u FIPI. Uh, oni uvijek gledaju kako da izvuku što više novaca od vas i na to treba jako pripaziti u FIFA je situacija gdje vam recimo jedan draft ili jedan onaj loot box vam košta 300 FIFA pojnca uh, ali vi najmanje što možete kupiti je 100 250 i onda nakon toga je čini mi se 500 tako da ako vi kupite ovo od 500 vi ste zapravo ostali sa 200 FIFA pojnca viška i onda vam ostane 100 pa potrošite opet pa vam ostane ponovi, zapravo ste u nekom začaranom krugu gdje je konstantno, jer niste na nuli, ostaju neki FIFA points i konstantno želite kupiti, odnosno tjera vas zapravo igra i developeri su to smislili tako da vas tjeraju da se vraćate i da podršite više, jer nikad na kraju nećete doći na nulu, osim ako baš ne pazite da dođete pa da prestanete sa tim nekim začaranim krugom. E, ono što se još e, može događati unutar same uh, igre što se tiče mikrotransakcija je taj zapravo neki faster progress da vi prije završite igru ako ćete platiti nešto unutar igre. To je bio veliki problem u Assassin's Creedu ako znate za tu igru gdje ako bila je situacija ako platite samo dodatnih 10 eura unutar same igre možete si skratiti vrijeme igre za 50%. Što zapravo je jako čudno da ljudi uopće na taj način razmišljaju. Jer ja osobno, ako kupim određenu igru ili ju igram, želim ju igrati što više i želim što više dobiti neko iskustvo igranja iz nje. A ljudi su trošili samo da ju što prije završe i da mogu objaviti na Instagramu, na Facebooku, da se mogu pohvaliti prijateljima koliko su oni brzo završili igru, a to zapravo nikako nije utjecalo na nek njihov skill i na to zapravo koliko su oni dobri. Uh... To je bila situacija što se tiče Assassin's creed -a. Isto tako, ono na šta se može trošiti je to su DLC-ovi, to su download, Downloadable Content, gdje vi zapravo dobijate nekakav dodatan sadržaj vezano za video igru, što je možda u neku ruku od ovog svega što sam nabrojao i najpoštenije, jer vam oni zapravo daju nekakav novi dio same igre nekakvu novu mapu, nekakve nove likove koje niste imali trenutno i zapravo dobijete, ajmo reći, neki dodatan experience, iako jasno i tu treba paziti uh, koliko novaca se troši na to i zapravo u svakom slučaju konzultirati se sa roditeljima ili sa nekim, nekim koji je iskusniji od vas da li to zapravo vrijedi i koliko će vam to u, u nekom trenutku pomoći. Uh, nakon ovog svega što sam pričao o mikrotransakcijama, tu smo zapravo došli i do nekog dosta jasnog pitanja što se tiče tih pekova i loot boxova, da li je zapravo sam taj proces mikrotransakcija u određenim igrama, da li je on zapravo kockanje? Da li je on zapravo doslovno kasino? Prije nego što išta spomenemo o tom, samo vas želim podsjetiti i zapravo vas potaknuti da od starta vi ste mlade osobe, ja sam bio isto u, u vašim klupama i na vašem mjestu e, od početka svog života sam sad taj neki svoj proces e, modernizacije uz sjedenje, uz komputer, igranje, igara sam prolazio u svoje roditelje uvijek ako nisam znao što da napravim, što trebam napraviti, uvijek sam se išao osloniti na njih i pitati njih, jer oni definitivno znaju određene stvari bolje od mene. Ne kažem da su znali o kompiterima ili o igrama više od mene, ali su puno bolje znali sa financijama. Pa su tako znali što je ok, a što nije i gdje zapravo ja smijem u tom trenutku potrošiti novce i što će mi pomoć da mi bude zabavnije ili da se mogu bolje družiti sa prijateljima. Jer naravno novac se i zarađuje da se negdje potroši i samo se mora biti poprilično oprezan s njim. Tako da vas potičem da zapravo od starta uh, gdje vi igrate igre, gdje ste na kompiteru, da gradite nekakav odnos povjerenja sa roditeljima, jer oni su tu da vam pomognu i oni su tu da budu vaši, zapravo ajmo reći, prijatelji i da shvate ako ste otišli nekad u krivom smjeru da vas stave nazad na pravi put, jer vi sigurno takav sam bio i ja, pogotovo kad sam bio u osnovnoj školi, mislio sam realno da sam najpametniji na svijetu i da sve znam, ali još uvijek sad i kojih deseta godina kasnije i ja učim i još uvijek vidim koliko stvari nisam znao čak i prije godinu, dvije, a ne prije deset godina. Tako da ja još uvijek, recimo, za određene stvari i pitam iskusnije i pitam svoje roditelje jer oni su neke stvari prošli, pogotovo što se tiče same financijske pismenosti, tako da mi mogu puno bolje objasniti. Što se tiče tih lootboxova i samih pekova i toga svega što igri, ja ću se sad u ovom dijelu držati FIFA jer vrlo vjerojatno vi svi znate uh, za tu igru i znate kako funkcionira sve vezano za pekovima i dolazimo do pitanja je li to onda na kraju svega kockanje? Da li je to zapravo doslovno kasino, samo što još ga institucije nisu proglasile kao da je kasino pošto je samo unutar igara. E, dosta stručnjaka u ovom području zapravo smatra da, je, da su lootboxovi neka vrsta kockanja. Jer ono što se uopće događa u tom cijelom procesu, igrač daje novac, a sama igra pomoću nekih nasumičnih algoritama donosi nagrade u tim kutijama lootboxovima, boksovima pekovima i vi ne znate što ćete dobiti to nije situacija kao kad vi odete u bilo koju trgovinu i date deset kuna za sladoled i vi znate unutar, ovo, unutar ove folije ću dobiti sladoled koji sam htio kupiti nego je to situacija vi date 10 kuna i vi apsolutno ne znate što će se dogoditi unutra. Može biti unutra auto, može biti sladoled koji ste htjeli kupiti, a može biti i nešto što je vrijedno, tri lipe, a vi ste zapravo dali 10 kuna. Uh, problem veliki u tom je kao i kod samog kockanja i samog kasina da vi zapravo takvom kupovinom možete stvoriti ovisnost. I možete zapravo ući u taj začarani krug gdje ćete stalno nešto kupovati stalno trošiti novce da bi zapravo dobili to nešto a zapravo i kad dobijete nećete biti zadovoljni jer ste već na kraju postali eventualno ovisni i zapravo vam samo treba taj kik ne treba više ni taj item koji ste htjeli dobiti, nego zapravo taj neki kick gdje vi ne znate što ćete dobiti, pa idete na tu neku e, zapravo vrstu igara na sreću. Tako da treba biti jako, jako oprezan, jako odgovoran i jasno za takve stvari, naravno i punoljetan, jer do tog trenutka života ćete već neke stvari moći i naučiti. E, Postoji ovdje, ne znam da li vi uopće znate, vrlo vjerojatno ste nekad negdje čuli ili ste vidjeli, barem na, na kutijama CD-ova, da imate one oznake PEGI 3, PEGI 5, PEGI 10, PEGI 15 ili 18 ili koliko već ti brojevi postoje, što zapravo označava koje dobne skupine bi smjele igrati tu igru. I postoji jako puno igara, prvo koje uopće nisu, zapravo ajmo ovako, postoji jako puno igara gdje je recimo Pegi 18, a igraju djeca od 5, 10 ili 15 godina, što uopće ne bi smjeli igrati, ali roditelji to ne prate i roditelji im takve stvari dopuštaju. I onda je drugi problem zapravo u tom svemu što još uvijek institucije nisu dobro uh, napravile a algoritam kako bi postavili određeni pegi za tu igru i kako bi napisali na nju ko bi, ko bi ju smio igrati ili koju ne bi smio igrat. Tako je recimo možda i situacija fi, sa fifom gdje recimo otvaranje pekova zapravo možda vrlo vjerojatno i samo kockanje, a ima recimo pegi 5 ili ne znam koliko točno, mogu igrati naravno i mlađi od 18 godina i mogu uplaćivati mlađi naravno ako im roditelji i daju novaca i onda oni mogu raditi s tim novcima što god žele a možda ne bi smjeli ili ne bi trebali tako je recimo prošle godine čak uh, jedna nizozemska institucija ona je jedno tijelo u državi za kockarske igre oni su tužili i jer prema njihovom mišljenju je zapravo sam pek u fifi kockanje i dobili su tu tužbu i i je morao platiti neku sitnu cifru, naravno sitnu zadnjih, neku sitnu cifru od 10 milijuna eura, ali u nizozemskoj više ne postoji uopće dio Ultimate Tima gdje vi možete kupovati pekove i kupovati FIFA points. -e. Tako da su to u potpunosti izbacili i to ćemo, to ćemo vjerujem, sve više i više viđati u sljedećih nekoliko mjeseci i godina, jer takve stvari sad dolaze uh, do ljudi koji su odgovorni za njih. Uh, iako naravno to sve postoji u igri, ne žele svi igrači uopće plaćati za igru, odnosno za dodatni sadržaj unutar tih recimo besplatnih igara. Vidjeli ste da li sam spomenuo recimo onaj Farmville. To je nekakva igra gdje se simulira zapravo život na farmi i ništa pretjerano pametno se unutarno događa, ali naravno tu postoje mikrotransakcije gdje vi možete plaćati novce za određene stvari kao da su uh, da dobijate drugačije iteme ili da vam skrati vrijeme koliko će vam rajčice ili banane izrast. Uh, developeri te igre su rekli da samo 3 do 5% zapravo igrača potroši novce unutar te igre. Što zapravo možda zvuči malo 3 ili 5, ali kad gledate da tu igru igraju milioni i milioni ljudi, oni zapravo imaju ogromnu zaradu preko samih tih igrača. Recimo imate situaciju, spomenio sam i Candy Crush, niškakva pretjerana pametna igra, ali su ju napravili na način da vas konstantno tjera da se vraćate unutar aplikacije i da trošite novce jer nikad nećete dobiti dovoljno života da ju igrate konstantno. Nema ne postoje točne brojke na, na internetu koliko oni zarađuju, ali eksperti u tom području su procijenili da Candy Crush generira 1 do 3 miliona dolara dnevno. To je samo što, uh, to je samo isključivo što uh, ljudi troše za ekstra živote ili da pređu određeni nivo. Isto tako, Fortnite recimo, kad je došao na mobilne uređaje, vjerujem da ste njega najviše možda igrali, oni su zaradili u prvom danu samo 25 milijona dolara, što je ogromna cifra za jedan dan unutar mobilne igre koja trenutno nije ni postojala dan prije na, na, na tom storu. U 2018. su recimo zaradili 2,4 milijarde dolara, što si mi uopće ne možemo uopće postaviti u glavi koliko je to uh, puno novaca. E sad, što se tiče uh, te situacije, uh, ja bi se htio vratiti naravno i na sebe, kao youtubera, nakon svih ovih mikro, mikrotransakcija i igara, htio bih vam skrenuti zapravo pažnju i na te neki svoj uh, put koji sam proživio i u samom svijetu igara i u svijetu YouTube. -a. Jer dosta vas odkad je i počelo ići u školu i počelo gledati YouTube, uh, htjeli ste možda postati youtuber i htjeli ste zapravo zaraditi tako da postanete YouTuber i htjeli ste za 5, 10 ili 15 godina biti bogati i slavni s tim što ćete samo, samo smišljati vide i stavljati njih na internet. Uh, tu zapravo dolazimo do. One situacije kad ljudi koji gledaju vide ne vide uopće koliko zapravo to vremena oduzima iza kamere, iza scene, iza videa. E, treba u startu odmah reći da vam mora biti naravno jasno da ne može svatko postati e, niti. Toliko poznatni i dobar youtuber da zapravo na kraju živi od toga. To je kao i svako područje, u... kao i svaki posao drugi na svijetu. Ako se želite baviti sa poslom youtubera, morate naučiti editirati vide, morate naučiti kako komunicirati, morate naučiti o psihologiji ljudi, morate naučiti što oni vole, što oni žele, morate ne biti specifični za određeno područje, imati ogromno znanja za ono o čem želite pričati. Morate znati jako puno stvari, kao što je to recimo situacija ako želite postati uh, medicinski tehničar, što mi zapravo i je struka, morate ići u školu četiri godine da bi znali kako previjati, kako napraviti reanimaciju, kako zavit ranu, morate znati jako puno stvari nije to samo da uzmete kameru u ruke i počnete snimati. E, vjerujem da vi i kod kuće gledate jako puno youtubera koji e, možda su ultra poznati, ali vam na prvu djeluju kao da nisu pretjerano puno razmišljali ili kao da im je zarada uvijek prva i ništa drugo, da im kontent nije toliko bitan i da im neki njihov moral ili etika da im nije dovoljno bitna u onom što rade i naravno postoji takvi ljudi, ali gledajte da takih ljudi možda postoji jedan ili dva ili pet na cijelu državu ili na cijeli svijet, zavisi koliko ćete gledati da su, da su oni stvarno i popularni. Jer jako je velika konkurencija, jako puno ljudi žele postati youtuberi i jako puno ljudi želi na kraju, ajmo reći, zarađivati. Ali zarada nikad ne bi trebala biti primarna motivacija, nikad ne bi trebala biti prva u planu, kao niti u jednom poslu, jer vi, ako ćete se nečim baviti godinu, dvije, tri ili pet ili deset, Morate imati tu nekakvu unutarnju motivaciju koja će vas tjerati da učite o tom, da se uh, konstantno bavite tim, da možete uh, 6, 8 ili 10 sati dnevno baviti se isključivo tim i učiti o tome, tako da zapravo jako puno stvari postoji iza toga, a ne samo da snimite video i stavite ga na internet. Tako da morate biti poprilično oprezni ako ulazite u taj svijet, pogotovo sad gdje vi... Uh, imate jako puno ljudi koji će vam stavljati nekakve hate komentare, gdje će imati puno mržnje na videe, na poruke na Instagramu i morate se znati jako dobro nositi s tim ako uopće ulazite u taj svijet i naravno ja sad još uvijek, ako imam 28 godina, se i savjetujem sa mojim roditeljima i moji roditelji i gledaju moje videe. Ja osobno je moj neki stav da nikad neću napraviti za video ili za YouTube nešto što moji roditelji kod kuće na kraju ne bi htjeli gledati. Jer ne mogu zamisliti da dođem nedeljom na ručak kod njih, da se svi vidimo, a oni me ne mogu pogledati jer sam napravio nekakvu glupost na internetu toliko veliku ili toliko sebe pokazuju u nekom negativnom svjetlu da će se to onda na kraju odraziti na njih i da će onda pomisliti šta sam to odgojio i ono gdje je zapravo gdje smo krivo skrenili kako je došlo do ove situacije da se on pred ljudima pokazuje baš toliko negativno. Tako da uvijek budite u kontaktu, uvijek budite u kontaktu sa roditeljima i ako nemate nužno ako ne možete pričati s njima ako ne možete od njih dobiti nekakav dobar ili pozitivan ili konstruktivan feedback, onda naravno imate institucije kojima se možete obraditi i samo vam želim reći da se nikad ne trebate bojat javiti nekom i da nikad ne trebate bojati se nekom prići ili nekog pitati za pomoć. Jer nikad nije, uh, nikad vas ne treba biti stid zapravo tražiti pomoć od nekog. Možete se recimo javiti i na CSI HR, to je centar za sigurni internet, možete nazvati na 0800 606 606, a u krajnjoj liniji, to je naravno sve anonimno, tako da i ako ste imali problema, možete se javiti njima, svakako pogledajte na stranici, a ako imate i nekih određenih većih problema, naravno možete kontaktirati i policiju, jer naravno oni gledaju da vi budete što sigurni. Poslije ovog e, bih htio malo skrenuti pažnju i na to što je zapravo online kupovina. Pokušat ću samo doći do ovog slajda jer mi nešto miš malo zeza. Evo ga što je to zapravo online kupovina. Puno puta ste čuli za to. E, ne znam je li neko možda od vas naravno uz pomoć roditelja, ali sad pogotovo otkad je ova situacija sa covidom se puno toga prebacilo na sjedenje od kuće, na tipkanje na mobitel, na tipkanje na laptop i na zapravo nekakvu kupovinu e, stvari koje vam možda trebaju ili ne trebaju. Neću ulaziti u to, ali želim popričati s vama zapravo o toj samoj kupovini preko interneta. U današnje vrijeme sve što možete zamisliti možete je kupiti i na internetu. Naravno. Uh, morate samo znati odmah u startu da sama kupovina na internetu nije dostupna ni za djecu, ni za mlade i da ju možete obaviti tek kao što možete dobiti karticu tek kad napunite 18 godina. Jer što se tiče same kupovine na internetu, uvijek morate unijeti svoje osobne podatke, ime prezime poštanski broj gdje živite adre, adresu i naravno koliko imate godina ali tu postoji problem naravno ako ćete nešto na taj način kupovati Kupovat ćete sa svojim roditeljima koji vam to možu, mogu kupiti, ali postoje nekakve i kupovine koje su dostupne djeci. Naravno, to nisu trgovine gdje ćete uh, kupiti majicu, hlače ili nešto drugo. Postoje kupovine koje su dostupne u dječjim igricama. Recimo, ako vama vaši roditelji uplaćuju bonove, na, na mobitel ili možda imate pretplatu pa možete trošiti novce tako. Postoje situacije gdje baš ove mikrotransakcije možete odrađivati na taj način. I onda zapravo niste u situaciji gdje će roditelji moć odlučiti želite li ili ne želite nešto kupiti, nego ćete vi iz udobnosti svoje sobe moći potrošiti 50 ili sto kuna na preko bonova na samu igricu ili na nešto što vam ne treba ili gdje niste trebali potrošiti novce. Tako da vas. Još uvijek podjećam da te neke dobre, do, dobne granice postoje sa razlogom i da uvijek razmišljate o tome, trebate li nešto kupiti, da li vam to zapravo treba i da se na kraju kontaktirate sa svojim roditeljima jer oni su odgovorni, još uvijek i bit će još nekoliko godina za vaše financije i imaju sigurno neke korisne savjete kako ju obaviti i što zapravo treba kupiti. Uh, Ono što bi još htio spomenuti je i sama sigurnost tih nekih privatnih mreža, stranica gdje, vi, gdje možete općenito ići na internetu i gdje možete naravno i kupovati neke stvari. Prije nego što opće krenem na, na web stranice, jako je bitno da popričamo o svim... Wi-Fi-evima, wi i svim uh, internetima gdje se vi spajate. Jer postoje uh, privatne mreže i postoje javne mreže. Veliki problem u tome svemu je što Postoji jako puno mjesta u kafićima gdje možda idete ili gdje ste bili sa prijateljima, sa roditeljima. Jako često idete u shopping centre, po raznim trgovinama, spajate se na ko zna kakve internete, na ko zna kakav Wi-Fi koji možda i nije siguran. Ono što je najsigurnije je naravno kod vas kod kuće. Vaš internet koji ste postavili, koji vam je vaš internet provider dao i gdje se vi možete spojiti na svoju privatnu mrežu. Ali postoje i ove javne mreže, koje su većinom u kafićima, u nekim trgovinama, u tim velikim shopping centrima, na trgovima gdje možete se spojiti na tu javnu mrežu, ali vi dobijete internet da provjerite možda neku porukicu ili nešto što nije toliko bitno, a neko vam na taj način može ukrast vaše podatke i može ih na kraju zloupotrijebiti. To je jako veliki problem zato što onda sa vašim podacima oni mogu onda dalje ili nešto kupiti, potrošiti vaše novce, otići u banku, uh, raditi ružne stvari, slat ko zna kakve mailove drugim osobama. Mož, mogu napraviti da vam život zapravo postane uh, jako neugodan sljedećih nekoliko mjeseci. Zato treba paziti iznimno i na stranice i na internete na kakve se ide. Uh, što se tiče samih sigurnosti web stranice, htio bih zapravo tu skreniti pažnju na primarno na one stranice koje su postale popularne u zadnjih godinu, dvije, tri, pet koje se tiču raznih kupovina igara, raznih CD kijeva, raznih kijeva za određene programe, za pekove, za poince, za sve te stvari koje možete napraviti putem mikrotransakcija u igrama. Jer postoje stranice koje su naravno lažne stranice, koje su fake stranice, koje su tu isključivo da se prikažu u dobrom svjetlu ali da vam onda na kraju uzmu podatke i da ih zloupotrebe. Imate nekoliko načina na koji možete provjeriti zapravo da li je web stranica sigurna. Svaka stranica na koju uđete bi trebala imati određene podatke o adresi, o kontaktu i da bi se vi mogli zapravo njih kontaktirati i provjeriti da, da li su ti podaci ispravni. Ono što je još sigurnije način neki za provjeriti, je, to ćete sigurno svi znati, vjerojatno ste učili u školama i vidjeli ste tijekom svog surfanja na webu, gdje imate onaj SSL sustav, to je Secure Socket Layer, gdje ćete vidjeti u web adresi gore HTPPS, taj S će vam biti, znači će vam da je sigurno, kao što možete vidjeti recimo u onoj stranici koju sam spominjao gdje se možete javiti, HTTPS i onda imate CSI HR. Tako zna, znate da je stranica sigurna i da vam neće ukrasti podatke e, nikakve i njih zloupotrijebiti. Ono što još, kako možete prepoznat da je stranica sigurna, je onaj maleni lokot ili ključ koji vidite gore iznad na tražilici ako ste ušli u Chrome, Mozilla ili bilo gdje, gdje možete vidjeti lokot pokraj web stranice, što znači da je ona sigurna. On daje zapravo podatak, taj lokot vam daje podatak da su podaci stranice šifrirani, a samim time onda da su i sigurni. I ono što, čim se uvijek trebate voditi na samom webu i pogotovo općenita u cijelom svijetu. Ako nešto doslovno zvuči nevjerojatno, ako doslovno nešto zvuči predobro da bi bilo istinito, onda je potrebno to puno detaljnije isprovjeravati. Kao što sam rekao i na samom početku, jako rijetko postoje nevjerojatne ponude gdje će vama nigerijski princ dati milijarde i milijarde uh, dolara, nevjerojatne milione i gdje će vam neko dat auto ako samo kliknete na jedan link. To je većinom, zapravo to je uvijek neka lažna ponuda gdje će oni zloupotrijebiti vaše podatke. Pa onda dolazimo i do priče kako zapravo zaštititi te osobne podatke. Uh, samo ću vam kratko ispričati jer sam naišao na super istraživanje gdje su našli recimo da svako peta, svaka peta mlada osoba od 9 do 17 godina recimo ne zna promijeniti postavke privatnosti na društvenim mrežama. A znate i sami, svi u zadnje vrijeme koriste društvene mreže. Isto tako, recimo u zadnjih godinu dana više od pola djece u toj istoj dobi je dobilo neku hejt, hate povrijeđujuću ili neprimjerenu poruku. Recimo isto veliki problem, gotovo dvije trećine djece u dobi od 9 do 17 godina uh, je dobilo nekakve seksualne fotografije koje nisu naravno imale namjeru vidjeti. Tako da veliki je problem uh, tu što se tiče osobnih podataka gdje će vas različite osobe tražiti određene podatke, a vi im naravno ne bi smjeli dati, kao što ne bi smjeli pričati ni sa strancima na internetu. Uh, ono što je najbitnije tu, je što sam spomenuo već nekoliko puta. Ako vam se javi neka nepoznata osoba na internetu, ako vam je neko tražio podatke, ako se idete naći sa nekom osobom na internetu što nije dobro, uvijek trebate kontaktirati roditelje, primarno roditelje, vidjeti s njima da li je to ok. Ako vam oni ne mogu pomoći, javite se na CSI HR, imate onaj broj koji sam vam dao, možete provjeriti i na njihovoj stranici i naravno ako uđete u veći problem da kontaktirate policiju. Uh, to je to što se tiče te neke zaštite osobnih podataka, a samo bi ovaj, htio spomenuti brzo i što se tiče samih šifri, to sam vam već pričao i na svom YouTube kanalu i prolazili smo nekoliko puta, uh, pazite na to kakve šifre postavljate na samom internetu. Nemojte da budu, zapravo, reći vam kako bi trebala izgledati šifra. Trebala bi biti definitivno dulja od recimo osam znamenaka, trebala bi imati velika slova, mala slova, znakove, brojeve i simbole. Nikad nemojte staviti prelaganu šifru. Uvijek gledajte da imate nekoliko različitih šifri za nekoliko različitih akaunata. Ako vam uh, čak i uspiju hakirati jedan, da su vam svi ostali podaci sigurni. I uvijek pazite da kažete eventualno i svojim roditeljima za šifru ako ju vi zaboravite ili ako se nešto dogodi da oni imaju na kraju onda pristup tome. I onda naravno uh, dolazimo do kraja gdje moram reći da naravno internet ima nevjerojatne prednosti. Možete gledat filmove, igrati igrice, naučiti nešto, imate puno jako edukativnih videa i uz sve to što je dobro, naravno da postoje i nekakve loše stvari, ali ako internet koristimo pravilno, onda nećemo imati nikakvih problema s njim. Uh, jako je bitno graditi nekakav otvoren odnos povjerenja sa roditeljima i zapravo s njima prolaziti kroz ovaj digitalni svijet i kroz ovaj moderan svijet gdje nam je sve dostupno na, na, dlanu ili pred ekranom pred kojim sjedimo. Uvijek imajte taj nekakav odnos da možete doći do svojih roditelja, do svojih starih možda braća i sestara, bratića ili bilo koliko je ako vjerujete da ako negdje imate nekakav problem da imate osobu koja vam taj problem može riješiti, a ako nužno ni nemate takvu osobu, onda morate znati da se možete javiti i recimo Centru za sigurni internet ili da se na kraju krajeva možete javiti u nadležne institucije kao što je recimo policija. Naravno, ako se koristite internetom na način na koji sam rekao, ako pazite na te sve stvari, nikad nećete ni ući u take probleme, ali uvijek dobro znat ne nužno možda čak ni zbog sebe, nego ako vidite svog prijatelja koji je u neke nevolje, da mu znate nekako i vi pomoći da znate kako ići tim putem. To je to za danas. Hvala vam puno što ste me slušali. Nadam se da ste nešto uspjeli izvući iz ovog malog predavanja, da ste uspjeli nekakve pozitivne informacije uhvatiti i da ćete se paziti u ovom svom, u svom životu i u ovom na vašem putu na na internetu hvala vam puno i to je to veliki pozdrav za sve